Vodimo vas u Banja Luku na plažu Vrućica i da ispričamo priču o ovom prirodnom blagu. U naselju Srpske Toplice, a nekadašnjem Gornjem Šeheru, mjestu gdje je nastala Banja Luka, nalazi se plaža koju Banja Lučani posjećuju ne samo ljeti, nego i na proljeće i jesen. Prema nekim etimolozima i istoričarima, baš po ovom mjestu je Banja Luka dobila ime, jer je naselje poznato po banjama. Svi osvajači su tople vode maksimalno koristili. Ovo je bilo znači poznato mjesto gdje su ljudi dolazili, uvijek su ljudi koristili blagodati termomineralnih izvora. Poseban značaj za ovo područje, znači poseban razvoj ovog područja, upravo je tursko osvajanje 1528. godine, kada Turci dolaze na ovo područje gdje se formira jedna ta prvo naselja, odnosno kako je zovu Mahala i Lidža. Tu su oni naravno iskoristili maksimalno blagodaj termomineralne vode i na svega tih 8 izvora koji su temperature od 33 do 36 stepeni. Oni su izgradili jedno divno malo naselje koje danas uopšte nije ono naselje koje mi danas možemo vidjeti, jer ovdje sad prolazi jedna cesta koja je od krajem 80. godina 20. vijeka i urađena, gdje se u stvari natkrio jedan potok koji je povezivao sve te natkrivene bazene sa termomineralnim izvorima i natkrio jedan potok koji se spuštao u rijeku Vrbas. Do Prvog svjetskog rata na potoku su se nalazila dva zidana mlina. Novo vrijeme i sve što je sa njim došlo trajno je uništilo mlinove. U ovom dijelu grada ima 8 termalnih izvora, a održao se još jedan relikt prošlosti, djevojačka kosa. Zašto kažemo relikt? Jer njen je areal rasprostiranja zasigurno na toplim prostorima Sredozemlja Afrike, Kavkaza, Krima, ali ona je ostala upravo ovdje zbog tople vode, temperature koja je bila u toku cijele godine na termomineralnim izvorima i velike vlažnosti vazduha, jer je taj areal nekada kad je bila toplija klima zasigurno bila areal gospine trave na mnogo širem području, ali ona je upravo ostala na području izvora u Srpskim Toplicama zbog specifične lokalne klime gdje nema toliko izražene kontinentalnosti na ovom mikrolokalitetu. Blagodati termalnih voda Banja Lučani koriste cijelu godinu. Nisu poznate analize koje potvrđuju ljekovitosti ove vode, ali vjeruje se da ovi termalni izvori spadaju u najljekovitije vode na ovim prostorima.